Ganoderma lucidum, hrastova sjajnica, u Đerdapu gajskoj nici Đerdap, na panju pored puta panj Kitnjakova. Pištanje mi izluđuje. Evo ga, jedno od najlakovitih naših gljiva. A ovdje smo došli, ovi primjerci će ići. Biti ubran iz rakiju, ovaj baš nije neki lep. Kao što vidite, prašinčina, zato što šta? Kiše, opa. Nije bilo. Vidite ovo. Evo. Vidite kako lepo. Vidite. Tu godinama raste. Sada. Stara. Možda ovo neće mi dirati, ovo je sigurno već stara. Idemo dalje. Ali ovdje imamo jedan. One koje su malo prepali. Vidite kakvi primjer. Znači sada je 1. novembar. Ona je, ako nađete sad, već je to već malo kasno za njih. Ali i ovaj primjer ću ja ubrati. Ovaj će biti za istraživanje, lep je, ali nije za rakiju. Više sezona je gotova, zašto? Pogledajte ovo. Buđ se već nahvatala. Kako lepa gljiva. Jednogodišnje, znači. Ova je već pustila spore. Sam organizam živi u panju. Dovoljno ponekad da se ostaje, razmnožit će se, bit će ovdje dogodine. Zapamtit ću panj. Posjetit ću je. Ganoderma lucidum. Znači uzet ćemo ovaj primjerak, ovaj isto. Znači nisu za komercijalnu upotrebu ovi primjerci. Evo, na istom panju. Ovo bi trebalo da je pomes. Ako nije neka ganodermica. Malo čudnog oblika. Ne baš zanima što je. I njega ćemo da istražimo. Evo. Još jedna. Ona koju smo malo pre snimali. I nju ćemo da pokupimo. U naučne svrhe. Tako da vidimo. Ovo je čak i lepo. Konsultovat ću se sa stručnim ljudima od mene. Ja tragove buđi ne vidim jasne. A ovo mi deluje baš onako. A vidite s gornje strane. Deluje loše. Vidite granu kako je obuhvatila pri rastu. Evo tu je još jedan primjerak. Tako je on ispod da vidimo da može se vidi. Opa, i on je ovaj piđe ispod. Koliko toliko. Ali tipa pre mjesec dana evo trebalo se bere za takve svrhe. Vidimo se.